I evo nas opet, današnji cilj, vrh broj 34, Pliješ. Možda vam je poznati, to je jedan od poznatijih vrhova na Žumberačkoj gori. Visok je 977 metara i nalazi se znači na Žumberačkoj gori. Mi krećemo pokraj mjesta Sopote, nešto prije ćemo se parkirati. Točnije ako ste upoznati kod Slapa Sopot, znači tamo negdje ćemo stati. Ali recimo najbliže je mjesto Sopote u Zagrebačkoj županiji. Nakon toga ćemo posjetiti Slap Sopot, planinarsku kuću Vodice i vrh Pliješ, 977 metara. Znači to je današnji cilj. Vrijeme očekujemo ugodno zimsko toplo vrijeme. Kao i uvijek, ako vam se svidi video, podijelite ga na vašem Facebook profilu, da i vaši prijatelji, pogotovo ako ste planinar, da prijatelji planinari mogu isto uživati u posjeti vrhu Pliješ na Žumberačkom gori. Evo, kao i uvijek, sad ćemo vidjeti komut rutu, kud ćemo sve ići i što ćemo sve posjetiti, iako sam vam rekao tri glavne stvari koje ćemo posjetiti. Evo ga, ruta. Visina vrha Pliješ je 977 metara. Ovdje negdje ćemo se parkirati, tu pokraj Slapa Sopot. I onda krećemo, znači prvo ćemo vidjeti slap, pa idemo ovdje kroz šumu, do planinarskog doma Vodice i onda do vrha Pliješ. Evo, to je plan i povratak. Očekivano vrijeme hoda 2 sata 21 minutu, 4,9 km, 370 metara uspona. Evo, prvo Slap Sopot, planinarski dom. Prvo ovdje prolazimo pokraj planinarske kuće, tako da prije vrha će biti planinarska kuća, pa vrh, pa povratak. Parkiramo se znači ovdje negdje pokraj sela Sopote. Znači Tomaševci, Žumberak, tu se parkiramo kod Slapa Sopot, prije sela Sopote i onda idemo gore. Većinom je planinarski put i nešto malo je planinarski put. Cesta također nešto malo ovdje. Profil uspona vidite, u početku se penjemo, pokraj slapa je uspon. Pa sve do pola puta je dosta veliki uspon, onda ide ovdje nešto lakši uspon i do vrha umjereni uspon. Evo, do vrha je umjereni uspon i onda spuštanje. Znači to je plan, vrh Pliješ 977 metara, Žumberak, vrh broj 34. Pa sad da vidimo gdje smo to stigli, ovdje negdje pokraj slapa, gdje smo se parkirali i da vidimo znači cijeli izlet. Tu smo, parkirali smo se, stigli smo znači, pa ovdje već se čuje žuborenje vode, znači negdje smo ispod Sopotskog slapa. Tu gore su valjda ti slapovi, vidjet ćemo evo sad kad krenemo. Prije nego krenemo, kao i uvijek, evo ga da snimimo, da vidite rutu. Evo ga. Znači to nam je komut ruta i sad ćemo pokrenuti navigaciju. Navigation. Navigation. Evo ga. Pokrenuli smo navigaciju i idemo prvo do Sopotskog slapa i onda do vrha Pliješ. Krećemo ovuda da vidimo znakove. Vidite vodu. Sopotski slap, Sošice, Budinjak, Sopotski slap. Izgleda da tu gore negdje krećemo. Odmah ovdje gdje smo se parkirali se nalazi taj Sopotski slap. Tabla da možemo pročitati, pauzirajte ako vas zanima. I da vidimo još lijepih slika i snimki. Vidite na zidu. Tu su neke kućice. Evo nam slapa.
Vi samo uživajte dok ja ovdje se uspinjem točno ispod slapa. Evo, preko gore pada voda. Sopotski slap. I sad nakon ovoga idemo prema vrhu Pliješ. Vidimo ovdje dolje je tabu, dolje lijevo. Piše 1 sat i 15 minuta Pliješ odavde. Opa! Ovdje je malo strmo. Evo ga, vidite, Pliješ 1 sat i 15 minuta, to je naš sljedeći cilj. Idemo, čini se ovuda, pokraj slap. Evo, pa ćemo tu gore opet snimiti slap ako bude lijepi pogled. Još malo sopotskog slapa, penjemo se ovdje pa da vidimo kako to izgleda. Gdje je sve u vodi. I kamenje je sklisko, trebamo paziti. Idemo sve pokraj sopotskog slapa. Dosta je veliki uspon. Vidi se vjerojatno ispred mene. Opa. Evo još sopotskog sa. Kolike su to stijene, a? Ali slap je lijepi, predivno. Baš me zanima kako je na vrhu, otkud počinje padati slap. Koliko je široka rijeka i tako. Evo nas kod najvećeg slapa. Pa ovdje je neki 20-30 metara pada. I sad mi prema Pliješu izgleda da idemo ovuda. Ovdje desno. Znači odvajamo se od slapa. Idemo dalje. Pogled na slap s više točke. Još uvijek možemo vidjeti slap. Kako se uspinjemo, tako imamo pogled iznad slapa. Izdigli smo se iznad sopotskog slapa i sad imamo pogled na Žumberak.
Vidite u daljini. Vidimo Žumberačko gorje. To je točno iznad Sopotskog slapa. Ovdje gore dalje idemo po ovoj stazici. Osunčano je u cvijeću, niskom raslinju i tako. Tu bi vam po ljetu mogle biti zmije. Ovo je pogled na Žumberak. Pa idemo dalje. Ovdje iznad slapa na usponu vam je kao u bajci. Sve je u ljubičastom cvijeću, niskom raslinju, zelenilu. Predivno, ko u bajci. Vidite to. Tepih na podu u šarenim bojama. I mi sad između ovako prolazimo. Znači, predivno prije. Tu dođite u šetnju, lijepo, polako. I uživajte u ovoj prirodi. Još vode, evo otkud dolazi voda do Sopotskog slapa. Tu su razni potoci koji se slijevaju. Evo ovdje je dva potoka u jedan. I onda ovdje dalje proteću prema Sopotu. Malo smo krivo skrenuli, tako da sad sam se probio kroz šumu borovu. A bilo je jako blizu, ne znam, 50 metara, ali jako teško se probiti. I ovdje smo se vratili, evo, na pravu stazu. Sad idemo tu negdje dalje gore. Prema vrhu Pliješ, pokraj ovih potoka i pokraj Sopota. Evo da prijeđemo nekako ovu riječicu. Ovdje i ovdje. Idemo dalje. Približavamo se planinarskoj kući Vodice. Evo, mi smo stigli ovo Sopotski slap. Slap Sopot. Ovdje dolje. Tako, i sad navodno, evo, trebamo ići desno 2 minute. Sad to desno, da li je to po ovom putu ili ovom gore, ne znam. Vidjet ćemo. Nema oznake, vjerojatno po ovom dolje. Probat ćemo po ovom. A tam se vidi crveni krov, očito je tamo. Pa onda imamo još samo Pliješ. Evo, sad smo kod planinarske kuće Vodice. Tu smo, evo, odmah ovdje malo ispod znaka je. Planinarska kuća Vodice. Vidite? Ovo na desno. Lijepo je uređena. Crno, zeleno, crveno, radinska. Mineralna voda. Na tome podsjeća. Imamo klupice. Imamo i solarnu klupu, ako se ne varam. Sad ćemo se gori popeti. Samo da vidimo ovdje izvor vode. Kako to izgleda, evo put. Po ovom putu možete automobilom doći. Ovdje nam je izvor vode. Opa, vjerojatno je pitka, obično je pitka na takvim mjestima. Lijepo pada. Predivno. Predivno za opustiti se. Dođite lijepo u prirodu i tu se opuštate. Tu je. I idemo ovdje. Do planinarske kuće. Vidimo tabu. Vidimo kako to sve izgleda oko planinarske kuće. Ima mnoštvo klupica od drva. Klupa. Solarna. Da. Aha. Da vidite. Lijepo moderno. Steora. Ima USB.
Dvije utičnice, super. Evo te planinarska kuća. Tablo s oznakama. Sveta Gera, 3 sata, poješ 20 minuta. To je naš cilj. Ječmište, 1 sat, 15 minuta. Slap Sopote, 40 minuta, ali tamo smo stigli. Sošice, 30. Sveta Gera preko Boljara, 2 sata, 30. Znači odavde možete na razne vrhove. Ako ste planinari, dobro mjesto za krenuti. Još malo oko kuće da vidimo. Tu su drva valjda. Prodrum. Da vidimo terasu. Prijedno. Planinarska kuća Vodice. 850 metara, planinarsko društvo Dubovac, Karlovac. Sveta Gera. Oglasna ploča. Još jednom pogled okolo. WC. Ovdje. O, u sredini je mjesto za roštilj. I super za odmoriti dušu. Za opustiti se, pogotovo ako ste iz Zagreba. Ili negdje je stresno i naporno na poslu i tako. Dođete ovdje za vikend kad je ovako sunčani dan. Lijepo sjednete, odmarate. Svjež zrak, čisti. Predivno. Pogotovo sad dok ovaj koronavirus hara. Ako dođete u tjednu, evo kao ja, onda vam nema ni gužve. Tako da ne riskirate ništa. Ovuda se ide do Poješa. Ne riskirate, lijepo ste sami. Evo ga, malo sjednemo. Malo ćemo odmoriti. Evo da me vidite. Tu smo. I sljedeći cilj. Vrh Pliješ. Piše dolje 20 minuta. To je u biti naš cilj iz svih hrvatskih vrhova. Ta-da-da-dam! Evo nas, točno u podne na vrhu Pliješ. Gore vidimo već tablu. I dolazimo, evo ga, skupa sa mnom, prijatelji moji, dolazimo do vrha. I sad ćemo vidjeti kako izgleda sam vrh. Evo već vidite proplanak. Jedan ravni livada. Evo još neka oznaka tamo na drvu. Mi idemo ovdje do vrha. Vidite gore gdje je vrh. Ječmište 1 sat ili 1 sat i 15 minuta, to piše. Evo, dolazimo do vrha. Uspjeli smo se. A dosta je naporno od ove planinarske kuće do ovdje, ali išli smo. Držali smo jedan tempo i uspjeli smo. Ovo, evo pogleda. Pa otprilike na zapad, jugozapad. Na Žumberak. Ovdje se vrha. I tu smo Pliješ. 977 metara. Ovdje je velika livada. Ovdje nam je žig. To moramo uzeti žig. Vidjet ćemo šta ima u kutiji. Ako uopće išta ima. Nema ništa, prazno. Sveta Gera. 2 sata, Bestovje dom 20 minuta. Ječmište 1 sat i 15 minuta. Dom od kud smo mi stigli 10 minuta. Evo nam proplanka.
Ovdje sve je ravno. Nema pogleda baš, osim ovo što smo vidjeli na jugozapad. Ali evo, lijepa livada na vrhu. S travom i tako. Tu se možda ide do Svete Gere, baš da vidimo kad smo već ovdje. Ja volim sve istražiti kad dođem negdje tako na vrh, da slučajno nešto ne propustimo. Da, ovuda se ide do Svete Gere. Piše 2 sata i 45 minuta. Ptice tu uživaju. Znači, to vam je taj proplanak. Ovdje je vrh. To je Plješ Žumberačko gorje. Pogled još jednom. Znači, to je vrh. Sad ja uzmem žig, slikamo se za Hrvatsku planinarsku obilaznicu. Ovo je jedna od kontrolnih točaka. Pokazat ću vam rutu. Panorama je evo ovdje. Stigli smo ovdje dolje. I to je to, povratak do Slapa. Prvo do planinarske kuće Vodice, pa do Slapa Sopot i onda do automobila. Žumberačko gorje. Zrak je mirišljavi po borovini, dosta ima ovdje borova. Nije samo listopadno drveće kao inače. I ovi neki grmovi. Isto lijepo miriše. Borovnica ili šta već to jest. Ako neko zna, nek komentira. Breze. Bogatstvo prirode. Uskoro će se sve i razeleniti. Biće još ljepše. Evo ga. Sad ćemo vidjeti rutu. Ruta. Evo, nadam se da će se nešto vidjeti. Imamo mobitel na punjaču, imamo prijenosnu bateriju. Tako da nam se mobitel lijepo puni, evo, dok planinarimo. Znači, vidite rutu. Evo, stigli smo od točke A, tu je Sopot. Ovdje je naselje Sopote. I onda smo išli pokraj Slapa. Ovdje po putu uspon do planinarske kuće Vodice. I ovdje ova serpentina do vrha Pliješ. Ja sad se nalazimo tu na vrhu. Vidite. Približili smo 977 metara. A sad, evo, ja još uzmem žig i kao što smo rekli, vraćamo se prvo do planinarske kuće Vodice po ovom predivnom žumberku, pa do Slapa koji je također lijep i na kraju do automobila. I to je to za danas. I to je to, napuštamo Pliješ, vraćamo se istim putem kojim smo i stigli se i vraćamo. Evo ovdje dolje. Do planinarske kuće, pa do Slapa i do automobila. Pliješ je pa zanimljiv vrh, zanimljiv vrh. Lijepa livada, osunčana. Ugodno mjesto za doći. Vraćamo se i pokraj planinarske kuće Vodice. I sad nećemo ići dolje do kuće, nego idemo ovim tu lijevim putem do Slapa Sopot. Vidite šta su napravili s traktorima i kamionima. Išli su po blatu i sve su raskopali. Sad u povratku prolazimo gore iznad Slapa Sopot. Evo ovud kud potok ide. Znači,
kad smo išli gore, smo malo pogriješili, otišli smo gore prek na vrh, pa smo se tamo spustili, znači ovdje gore na vrh. A sad idemo baš pokraj potoka Slapa Sopot, sad smo pogodili smjer. Evo ovako to izgleda prije vodopada, prije Sopa. Ovdje dolazimo do jednog mostića i sad će izgleda biti teža ruta. Evo mostić, vidite špagu gdje se pridržavamo i tu dolje nekad se spuštamo. Znači bit će teže oči. Sad smo na kamenu iznad Slapa, vidite Slap. I vidite kamenje, ovdje stojim. I dolje se već vidi kuća i dolje smo se parkirali, tamo. Pa sad se spuštamo, ovdje je kao teži, znači lijevim putem pokraj Slapa spuštanje, evo po ovom putu, i kao teže, a ima negdje desno piše lagano. Znači, ako ne želite promatrati Slap, onda možete laganom stazom. Vidite, špaga je cijelim putem da se možete pridržavati, a ovdje je još pogled na Slapove. Mislim da smo i kod uspona vidjeli isti ovaj pogled. Te gornji dio Slapa, donji dio. Tu smo negdje i krivo skrenuli kod uspona. Mislim da sam ja ovdje sam otišao gore prema onom kamenu bijelom tu gore umjesto da sam ovdje skrenuo, a nisam vidio oznaku planinarsku. Ali nisu krivi niti planinari, kad vidite srušeno drvo ima svakakvih razloga zašto se ne vidi oznaka. Evo vidite, još uživajte malo u Slapu. Pa idemo dalje dolje, do automobila. I sad još prolazimo opet ispod velikog Slapa. Predivno je ovdje. Čudim se da još nisu zatvorili i stavili ulaznice da naplaćuju. Obično čim je nešto malo ljepše, odmah se naplaćuju ulaznice. Tako da ljudi ne mogu doći besplatno i uživati u lijepoj prirodi. Evo, ovo vam je najljepši dio Slapa Sopot, veliki Slap. Tu se sva ona voda pokraj koje smo prošli slijeva. Da vidite i mene, da ne budete pomislili, o, neko drugi je bio ispod Slapa. Ja sam kod Slapa Sopot. E, mi svi zajedno, svi koji gledate možete uživati, znači prijatelji moji na YouTube-u, svi možete evo uživati. Drago mi je da mogu podijeliti s vama ovaj Slap i ostale vrhove i prirodu. Ako volite prirodu, moj kanal vam je savršen, samo priroda. I to je to, sad ovdje dolje još se spustimo, vidite ona kuća s početka gdje smo krenuli i tamo nam je automobil malo dalje. Znači gotovi smo skoro. Stigli smo, evo nas kod automobila, tu gore smo išli. Znači vrh Pliješ obiđen. Evo, tu smo se parkirali, sad ćemo zaustaviti rutu i to je to, još jedan vrh obiđen. Evo ga, idemo ovdje u sjenu, tu ćemo ovako se smjestiti. Evo ga, vidite, tu gore je Sopotski Slap, znači ovdje pratimo rutu i punimo mobitel.
ćemo mi to zaustaviti. Vidite, na početku smo. Od kud smo krenuli, evo ga, tu smo. Sad idemo stop. Finish and save. Zaključa nam se mobito kad se ustavimo rutu. Yes. Skip. Skip. Vrh broj 34, pleješ 977 metara. Vrijeme hoda 1 sat i 15 minuta, 5,29 km, 4,3 km na sat. Vidite, ovo plavo je ruta kud smo hodali. A ovo je profil uspona. 380 metara gore i dolje. Evo. Znači, to bi bilo to za danas. A, još samo save. Finish. Tako je. Sad će on uploadati rutu. Evo. To bi bilo to za danas. Ako vam je se svidio izlet na vrh Pliješ, Slap Sopot koji je ovdje gore, lajkajte ovaj video, pretplatite se, pogledajte još neki video s posjete svim hrvatskim vrhovima iz Hrvatske planinarske obilaznice. I to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Evo, nadam se da ste uživali. Lijep pozdrav!